S obzirom na to da u mjesnoj zajednici Donji Hadžić živi 1100 ljudi, a da je u prihvatnom centru Ušivak smješteno gotovo isto toliko migranata, svaki drugi stanovnik ovdje je migrant. Bez mnogo izbora, svakodnevno žive jedni s drugima, kreću se istim ulicama i voze istim gradskim prijevozom. Mještani i migranti imaju dobru komunikaciju, ali i zajednički rješavaju probleme i jednih i drugih. Meni ništa ne smetaju, jer smo i mi bili 92. ovako slično nešto, a nije bilo ovako. Međutim, ljudi pomažu, a i ja kad ih vidim recimo negdje pred Granapom ili nešto, ja to dam marku dvije. Katastrofa, rekla sam, ulice, smeće, eto vidiš kako ne smiju dinaru da pustije djecu do škole, roditelji prate. Oni se sad za sad ponašaju u nekom skladu tolerancije, bar što se tiče ove opštine ovdje. Ljudi moraju živjeti na kraju krajeva, što tu naše je, naravno da pomognemo kako možemo. U posljednje vrijeme migranti sve više se okreću prema lokalnoj zajednici, govori nam načelnik. Vidim da je neku noć na klizalištu bilo ovih mlađih migranata koji se klizali zajedno sa našim omladincima, da je juče, ne moje iznenađenje, iz njihovog kampa izašlo negdje oko 50 migranata sa vrećama za smeće i maskama. I oni su očistili taj cijeli put od migrantskog centra do kružnog toka Hadžićima od smeća. Moram kazati koga su oni najviše i nabacali. Da je moguća dobra komunikacija između migranata i lokalnog stanovništva, potvrdili su nam i migranti, oni koji borave u prihvatnom centru Ušivak. Every person is not the same. Ljudi su ovdje dobri, pomažu nam. Ima onih koji ovdje prave probleme, ali nismo svi isti. Kada neko iz grupe napravi problem, mi se toga stidimo, jer to ne želimo. Ovaj kamp je dobar, nema problema. Ponekad odem u grad da bih nabavio ono što mi treba, na primjer mobitel. Nemam probleme kada odem u grad jer samo želim stići u Italiju. Iz mjesnih zajednica na području ove općine traže da se kontroliše i usmjeri kretanje migranata koji borave u ovoj općini. U općini Hadžići živi 25.000 ljudi. Nama je jako bitno da se ograniči kretanje migranata. Jer je problem najveće što migranti hodaju u 12, u 1, u 2, u svako doba. Policija je jako usporeno radi. Ja sam jedne noći sam zvao, 40 minuta sam čekao da dođe patrola. Oni uglavnom nalazi se svuda oko Hadžića. Upadaju u privatne kuće. Uđe u kuću, nema kuće, on otvori, uđe u kuću i tu prenoći. Iako je povećan broj migranata u općini Hadžići, mještani uspijevaju ostvariti uspješnu komunikaciju sa migrantima. Kako su nam kazali, već su se jedni na druge navikli, žive svakodnevno te se nadaju da će se ova situacija riješiti.